treći startup po redu, predstavit će nam Marko Banjac. Marko je direktor 3Matrixa i on će nam dakle danas predstaviti nešto što je dosta diglo buke po medijima nedavno, dakle buduću igru Legends of Dawn. Marko je dakle direktor tima od trenutno 8 programera, kreativaca, dizajnera, modelara, pa čak i slikara sa velikim ambicijama. To su potvrdili uspješnim crowdfundingom na Kickstarteru, tražili su 25.000 dolara, skupili su 46.000 dolara. Skoro 2000 ljudi je podržalo njihov trud. Planiraju napraviti dakle trilogijsku igricu koja je u pozadini vrti DreamMatrixov engine koji su sami izradili, na kojeg su posebno ponosni, dakle radi se o engineu na kojem neko kroz taj razvoj alat može svako razvijati svoju igru, bilo kojeg žanra. Pa evo, vidjet ćemo dakle o čemu se radi. Evo, Marko Banjac. Pljesak. Dobro večer svima. Legends of Dawn je napravljen u tvrtkama DreamMatrix i Provox. To je jedno te isto, ali često nas ljudi pitaju, nekad smo radili pod imenom Provox, naš prvi nekakav uspjeh u svijetu je bio Space Force Rogue Universe. To je nekakva svemirska simulacija koja je prodana u 200.000 primjeraka i lokalizirana na 15-ak jezika. Nadamo se da će Legends of Dawn postići veći uspjeh, a za sad nam je Kickstarter pokazao da smo na dobrom putu. Cijela ta kampanja na Kickstarteru je tekla sasvim lijepo. Ono što me najviše iznenadilo je, pored velikog odjeka i velikog broja ljudi koji su to kupili, je taj njihov nekakav pozitivan odnos prema svemu tomu. Ljude često zanima kako oni iz Hrvatske još mogu na Kickstarter. Međutim, ja mislim da dobijem jedno 10 mailova dnevno gdje ljudi nude svoje projekte, međutim, za to je potrebna tvrtka u Americi. Legends of Dawn je igra razvijena za PC, to je RPG, fantasy, to je naš svijet kojeg smo izmislili kroz, ima već više od 5 godina. Tu igru, po mojoj procjeni, bi trebalo raditi 2,5 godine, međutim, usput smo razvijali vlastiti engine, koji je jedno vrijeme bio i malo i prestigao Unreal po nekim mogućnostima, pošto imamo ograničen izvor novaca, sad smo, možemo reći, malo iza Unreala. U svakom slučaju, što se tehnologije tiče, rekao bi da smo tu napravili jednu stvar koja se ne viđa baš rijetko u takvim alatima, to je da ovako složen i kompleksan proizvod može napraviti netko koji, ajmo reći, nije programer. Znam da to zvuči čudno, no u engine-u radimo sa nodovima. Nodovi su, to su male kockice, ja bih mogao usporediti to, ti slažeš svijet kao što slažeš Lego kockice, gdje svakoj kockici zadaješ gomilu parametara, u svakom slučaju bez jedne linije koda. Tako je moguće napraviti bilo što je potrebno u ovakvom jednom projektu, znači razgovor sa likovima, crafting, skillove, kompletan RPG sustav. Iza toga stoji vrlo složena matematika. No, izrazito je lagan za upotrebu. Taj DreamMatrix engine je modularan i u sebi sadrži 6-7 modula koji mogu pokriti, barem za sada, sve aspekte današnje moderne igre koje bi neko zahtijevao. Mi ćemo, kad igra krene u prodaju, a to će biti negdje u 3. mjesecu, taj engine dijeliti ljudima besplatno. Naravno, onaj kog zanima nekakav komercijalan proizvod, u svakom slučaju će se morati dogovoriti sa nama oko toga. U engine-u je moguće napraviti i on je potpuno spreman za RPG igre. To znači da unutra imamo čitav niz templeta koje neko može samo malo promijeniti, dodati svoju priču,
ovo kad sam rekao malo, to sam se šalio, znači treba govoriti jedno tako godine, pol, dvije godine dana. Nas je trenutno 8, u nekim drugim vremenima nas je bilo preko 20. I da bi realizirali jedan ovakav projekt, potrebno je imati u timu pisce, inženjere, programere, grafičke dizajnere, likovne umjetnike i level editore. To se nažalost ne uči ni u jednoj školi, već isključivo ljudi doma ili kod nas u firmi. Inače, level editor je čovjek koji kreira svijet, znači zadamo nekakve parametre i sad tu treba napraviti šumu, puteljak, prolaz, bilo što. Sama igra je sastoji se od jednog velikog kontinenta koji je potpuno otvoren. Znači, to je vrsta igre gdje igrač može birati trasu i može raditi što želi bez ograničenja koje, recimo, nekakvi drugi RPG danas nude. U Diablo, recimo, moraš izabrati na početku, ne znam, bit ćeš barbar ili nešto slično. Ovdje, tijekom igranja, cijelo vrijeme balansiraš sa svojim abilitijama, skillovima i na taj način određuješ što i kako želiš igrati. Recimo, ovdje se radnja događa u nekakvom dungeonu. Sve dungeon u igri smo napravili ručno. Međutim, trenutno je engine ugrađen generator dungeona. Dakle, moguće nam je generirati beskonačni svijet dungeona. Međutim, to je uvijek nekakav balans što igrači žele. Da li žele beskonačno ići kroz dungeon ili žele samo 10-15 prostorija. Ovdje vidimo, recimo, map sustav. Dakle, imamo Fog of War, kad napredujemo kroz svijet, mapa se otvara, otkrivaju se lokacije na mapi. Praktički cilj u igri, ajmo reći, dvostruki. Imamo neku vrstu mega questa gdje je potrebno, kao što samo ime igre kaže, Legends of Dawn, potrebno je otkriti tajnu koji su još patuljci. Sakrilja radi se o tome da je jedan moćan artefakt zlih sila rastavljen na 23 dijela. Sad jedan mali spoiler, zadatak igrača pronaći 23 dijela koje su sakrivene širom mape. I to nije baš tako jednostavan zadatak, jer vrlo često su pokriveni zamkama, gomilom neprijatelja i slično. Evo, recimo, ovdje se mora riješiti jedna... znači, izgledne se mora postaviti u pravi položaj da bi se otvorilo vrata. Mi smo razvili vlastiti skriptni jezik koji se nalazi također u engine-u i on je također preko nodova moguće je napraviti bilo kakvu skriptu vezano za bilo šta, na primjer da se ove baklje pale samo po noći ili da pauk kad počne padat kiša, recimo pauk se ne pojavljuje u šumi. Ono što me uvijek nerviralo u drugim igrama je uvijek sam znao kod istog drveta isti neprijatelj se pojavi. Mi smo to napravili tako da je čitav niz uvjeta, kako bi rekli, adaptilni AI monstera je u pitanju. Dakle, monster zna, ako vani pada kiša, on možda neće izlaziti van. Ili ako je, recimo, noć, svi su vani. Tako da igraču, on ima nekakav feeling da kad ide kroz šumu po noći, da mu je tri put teže, ali sve puno nekakvih malih demonskih vukova, dok je, recimo, po danu ih ima duplo manje. Takvim nekakvim čitavim nizam uvjeta, mi smo dobili to da neki monsteri izgledaju prilično inteligentni.
specijalno nam je drago što smo uspjeli napraviti sustav magija na koji su baš ovi ljudi sa Kickstartera jako dobro reagirali. To je sustav u kojem igrač sam radi magije. Znači nisu predefinirane, to jest da imaš jednu ikonicu na kojoj klikneš i opleteš nekakvu vatrenu kuglu, već je igrač na neki način natjeran da istražuje svijet i skuplja magične rune. Moguće kombinirati bilo koju kombinaciju tih runa i dobiti nekakve moćne magijske efekte. Na kraju krajeva sam daješ magiji ime, odabiraš ikonu, moguće potpuna kastomizacija magije. Sve ovo igrano je u GAD modu, jer inače bi mi trebalo ovaj puno duže da bi došao do kraja dungeona. Zanimljivost igre je to što smo ubacili unutra naše bogove. Manje više cijelo vrijeme svi ovaj, uglavnom tu su Thor, Loki i ovi nordijski bogovi. Na kraju mi smo ubacili Velesa, Beruna i Svaroga. To se ljudima isto tako prilično svidjelo. U igri se također nalazi i sustav žrtvovanja pod bogovima. Što ja bi mogao reći, taj skup tih stvari čini tako prilično originalnim u nekim elementima i nadam se da će igrači ima specifičan osjećaj igrajući Legends of Dawn. Evo ovdje se vide ti nodovi gdje svaka ova slučnica predstavlja nešto. Tu imamo osnovni nod na koji sa ovim linijicama možemo zahvaćati. Eto, drugi nod koji će nam nešto reći, recimo ona gore kotkića će možda reći koja animacija je zahvaćena za ovog monstera, dok će neka druga kockica reći koji specijalni napad radi taj monster. Znači, prosječan igrač koji se želi igrati malo sa modanjem će otvoriti creature editor i recimo promijeniti zvuk koji kaže recimo da ovaj monster kad napadne ispusti zvuk nekakav urlik. Korisnik će uzeti svoj nekakav zvuk, staviti njega na primjer dobar dan i od sada će taj monster svaki put kad napadne reći dobar dan. Tako je moguće na sve ostale parametre kojima taj monster vlada promijeniti. Moguće je napraviti praktički za 5 sekundi da svi ti monsteri recimo lete i napadaju iz zraka. Također na monstera koji je kao nekakva vrsta entitija, a entity je, ajmo reći, više u hijerarhiji od običnog modela. Znači to je skup nekakvih modela koji čine nekakvu logičnu cijelinu, recimo na ovog je zahvaćeno par partikla pa se iz njega kao divne. Sam taj prikaz u editoru nije kao igra, znači bez sjena ipak je malo loše. Inače, jedna posebnost da je svaki monster u igri i svaki NPC sastavljen iz XY dijelova, tako da je moguće svakog monstera skratiti za glavu, osjeći mu ruku, nogu, whatever. U samoj igri se u ovom prvom dijelu sreću tri rase, to su ljudi, elfovi i tenijeni. Tenijeni su rase koje smo mi izmislili. Elfovi smo napravili malo suprotno od onog što se obično u Warcraftu ili igrama sreće. Oni nisu dobrijaneri, ne vole baš takve stvari. Ovdje vidimo promjenu dana i noći, znači isto u 5 sekundi je moguće odrediti u nekakvoj regiji, da li je magla, da li je kiša, da li je sunce, da li je bilo koja vremenska nekada. Vrijeme je vrlo kratko, ovo je kompleksna igra, možda smo dotakli neke njegove dijelove.
Pozdravi me dečki, da je vrijeme za pitanje. A evo, slučaj da neko ima pitanja. Prvo, mislim, nisam shvatio, ovo vam je full time job, radite na tome ili neka pravo slobodno vrijeme, nazivamo to tako? Mislim, možda mala greška, mi nismo startup firma, mi radimo već 10 godina. Okay. Napravili smo 10 igara širom svijeta. Onda, zašto nakon godinu i pol tek sad radite Kickstarter kampanju i skupljate nekakve financije? Zašto ne ranije? Mislim, Kickstarter je pod broj 1 ili pod broj 2 skupljanja financija, a pod broj, rekao bih, 1 reklama. Bilo koji proizvod zahtjeva reklamu, a to je izvrsna svjetska reklama. Mislim da smo mi to nekak uparili sa Steamom i napravili još dodatnu sinergiju. Trenutno je 60.000 ljudi na Steamu vidjelo tu igru. I tamo je jedan sustav glasanja. Naravno, nama je cilj doći u prodaju na Steamu, koji je najpoznatiji svjetski portal za prodaju videoigara. Dnevno 5 milijuna ljudi tamo dođu u posjetu i mi smo u roku od 4 tjedna sa 1000 i nekog mjesta došli na 26. mjesto. Možda smo sad već i na 25. Tako da se nadam da će to biti u stvari još uspješnije nego Kickstarter i da ćemo ući u prvi 10. Cilj je ući u top 10 naslova. Dalje. Na koji način ste se pripremali za Kickstarter, ko su bili prvih 5 donatora i koliko vas je kampanja za Kickstarter koštala? Stvarno ne znam koliko nas je ta kampanja koštala, dakle ni približno koliko te kampanje koštaju, bar koliko sam ja gledao većinu tih firmi koje su tamo. Ljudi često misle da je Kickstarter, ljudi sjede u svojoj sobi, imaju nekakvu ideju, stave na Kickstarter i evo ga, svi kupuju i novac stiže. Međutim, Kickstarter ima nekakva svoja pravila kojih se dobro pridržavati. Mi smo ušli manje više u to kao što smo ušli u izradu ovakve igre. Znači, od 0 do 24 i napravili smo to. Cijena koštanja, ja stvarno nisam razmišljao o tome, ali nužno je da bi Kickstarter kampanja uspjela obavijestiti svjetske medije o tome da si na Kickstarteru. Imamo iza sebe tih 10 godina, znači, kaj bi rekao, poznamo dosta tih portala koji se bave gamingom, ljudi se sretni čuti što se radi, tako je bilo i s tim. Imamo tu dva pitanja. Pa mene bi zanimalo vezano za ovaj engine, koliko se on dao potrebiti drugim igrama i koliko se moglo možda surađivati s nekom drugom tvrtkom, pa naprijed zajednički engine, recimo ova tvrtka je Zagreba, pa da je Gaz, jer sami su ste razvijali svoj engine, svoje igre. Zanima vremenski koliko su razni engine kompatibilni, jer se možda trebalo surađivati s nekom tvrtkom, pa zajednički naprijed engine. Pa mi od samog početka, to je bila jedna dilema za napraviti ovakvu igru, ili ćemo kupiti Unreal, gdje nam treba barem jedno 2 milijuna dolara, bez obzira što je sam engine jeftiniji, ali Unreal nije spreman za RPG, on je spreman za brisače. Ovaj naš engine je spreman za RPG, ali to ne znači da ne možemo raditi bilo koju drugu vrstu igre. Baš, kako mi ljudi tako sad u zadnje vrijeme dosta kontaktiraju i baš su puni ovakvih ideja. Ja mislim da samo sljedeći tjedan ima jedno 2-3 sastanka sa raznim firmama gdje će ljudi predlagati nekakve druge vrste igara. Mi smo ovaj engine usput kako ne, on je prilično modularan, s druge strane neobično moćan. Mi smo napravili par stvari koje nemaju veze s igrama. Recimo, taj engine, mada oni to ne znaju, je u Zagrebu u ovoj termoelektrani i služi za mjerenje emisije dimnih plinova.
To je u principu bio strahovito jednostavan zadatak za ovakav stroj. Mi bi mogli prepraviti ovaj engine, ajmo reći, i u vrhunski alat za izradu crtenih filmova, animacija, vojnih simulacija i tako. Svašta nam je palo na pamet. No, međutim, za to su potrebna sredstva i za potrebna je, rekao bih, jedna mala državna strategija koja bi dala vjetar u leđa tvrtkama koje se bave ovakvim stvarima. Yeah, I'm risking myself repeating a question, so if I do, please feel free to stop me. First of all, congratulations on the Kickstarter funding. I saw your project, I did the research, very good job, seriously. I had a question about the Dream Matrix game engine. You built it from scrap zero, right? Practically, yes. How long did it take? 5 years. It's not practically zero, it's practically our first engine we made for our game Spaces for Universe. But it's nothing to compare with this engine. Why didn't you use some existing engine, for instance, the little Wither engine or Arnold whatnot? Our primary idea is we want an engine for artists. And if you try an early winter engine, Aurora, they have some limits. And when you take these limits, you must be around. Triggers, etc. Yes. Pretty impressive job. Very well done. Pretty impressive job. Thank you very much. Još jedno zadnje pitanje, ako imamo nešto na brzinu, brzo nešto, brzo, brzo, brzo. Vi ste hrvatska tvrtka, a na Kickstarter? Koji je otvoren samo za građane tvrtke iz Amerike i Britanije. Da. Kratko, odete u Ameriku, otvorite tvrtku, to je jedini način. Koliko je razno? To ste mi napravili. To smo mi napravili. Super, bravo, hvala.